Idemo polako, korak po korak, u ono zašto smo ovdje večeras. Nadam se da ste svi svjesni zašto ste došli i da svi kao ja tražite ono što je bitno. Hagioterapija kao riječ najprije. Hagios grčki znači svet, terapija znači liječenje, postupak, dakle posredovanje terapije, odnosno liječenja nekom bolesniku. Hagios, nazvali smo dakle hagioterapiju zbog toga što je čovjekova duhovna dimenzija sveta, jer je po katekizmu katoličke crkve, a i po najnovim istraživanjima neuroznanosti, zapravo to sveto područje čovjeka. Životinju smiješ jesti, peći i tako dalje. Meso jedete, jel? Sram vas bilo. Jadna životinja. Također i biljke, zar ne? I njih jedemo. To su isto živa bića i niko na njih ne misli. Ali čovjeka ne možeš ispeći. To je bio užas. I pitamo se po čemu se to čovjek onda razlikuje od životinja? Koje smiješ ispeći, uživati u njima, napraviti sve moguće, najbolje, najbiranija jela? Od čovjeka ne možeš baš ništa. Osim očekivati rat. Koju ružnu riječ, ili pak ljubav poput majčinske, sestrinske, prijateljske i tome slično. To je čovjek. Dakle, budući da je čovjekova duhovna duša od stvoritelja, a stvoritelj je jedino svet, jedno apsolutno biće, on je bitak, onda zbog toga je čovjek svet jer je od njega. Čovjek je biće stvoreno od stvoritelja i čovjek je zapravo jedini partner stvoritelja. Sebe ima samo ljude da s njima razgovara. Donekle anđela, ali nisu mu tako važni kao ljudi. Jer biti čovjek znači sadržavati u sebi sve što je stvoreno. Čovjek dakle u sebi sadržaje najprije materiju, mrtvu materiju. Zatim ima on biološki život, dakle živu stvarnost, biologiju, vegetativnu dušu. Ima i psihičku stvarnost koju imaju dakle sve i životinje i biljke, a ovdje mrtva materija. Ali on je iznad svega toga još čovjek. Po čemu? Svi koji su studirali medicinu, nauku o čovjeku, razne antropologije, svi koji su studirali psihologiju, misle da znaju tko je čovjek. S psihologije znaš samo tko je životinja. I što je životinjsko u čovjeku. Ali čovjeka preko psihologije nećeš nikada dohvatiti. Jer on nije psiha. On je iznad psiha. Upravo to što je iznad psihe, to upravo proučava hagioterapija, koja s jedne strane, dakle, ima terapijski dio, terapijsko djelovanje, zato se zove terapija, hagioterapija. Hagioterapija ne toliko kao da je to liječenje svetim, kako neki hoće reći, onda premještaju znanstveni dio na religiozni dio, što nije ispravno. Nego je to hagioterapija zato što se radi o svetom području čovjeka. Čovjek je i njegova duhovna duša svetinja, svet. Njega ne smiješ dirnuti. Njega ne smiješ upotrebljavati kao nekakva predmet. On je svetinja. I zbog toga što je svetinja, zato kažemo da je to hagioterapija, dakle liječenje svetinje, svetoga u čovjeku. Ako se pitamo što to hagioterapija čini, prvo upozorava čitav svijet da smo u najvećoj zabludi čovječanstva. I da znanost tek sada počinje polako dodirivati tu zabludu i otkrivati da čovjek dakle nije psihosomatsko biće, nego da je on prvenstveno pneumatsko biće, duhovno biće. Neuroznanosti, biološke znanosti, ali i filozofija, ali osobito fizika, sve dakle suvremene znanosti se dali na istraživanje duha u čovjeku. I kažu da sve to predstavlja jednu revoluciju koja valjda nije 300 godina, najmanje ili 400 godina uopće postojala. Da je to najveća revolucija, najdublja spoznaja sad pred kojom mi danas stojimo. Da je čovjek zapravo duhovna duša, da je on duhovno biće. I da je duh bit čovjeka. Ali mi nažalost ne znamo što je duh. Dr. Erich Kandel, koji je dobio Nobelovu nagradu za istraživanje mozga, sam je dakle rekao tu rečenicu, idem stvarati znanost o duhu. Dosad sam kaže cijeli život istraživao mozak i ja ne znam ni što je mozak, niti tko je čovjek. Jer mozak nije fizika ni kemija. Jer kad nema života u mozgu, nema tema ni mozga. Mozak nije mrtva tvar. A reci mi što to oživljava mozak? Kemijski elementi, fizikalni elementi,
Oni su samo mrtva tvar, materija, a mozak je živ. I ako se još pitamo, što je to čovjekov mozak? Kao životinja isto. Vegetativna duša oživljava mozak. Psihička duša, kod životinja, i tekako oživljava mozak. Ja, čovjek je drugačiji od životinja i bilja. Životinje ne misle, životinje ne govore, životinje ne stvaraju, životinje ne planiraju, životinje nisu slobodne, životinje nisu sebe svjesne, životinje ne traže smisao svoj, životinje ne znaju odakle su i zašto su. Životinja nikad ništa nije načinila, priroda je ostala kakva je. Tko je to onda čovjek? Čovjek međutim misli, on razmišlja, čovjek razgovara, pokušava shvatiti, on traži smisao, čovjek radi, djeluje, neprestano hoće da mijenja ovaj svijet, da stvara svoj svijet. Čovjek boluje, plače i smije se, jer se nijedna životinja nije nasmijala. Zašto je čovjek toliko čovječan? I zašto je čovjek spreman za slobodu domovine umrijeti? Iz ljubavi prema vlastitom djetetu život dati? Sad će čovjek sposoban za pravdu umrijeti? Životinja ne. Tko je čovjek? I zašto čovjek ne zna odakle je došao na svijet, a on se to ne može prestati pitati? I zašto čovjek ne zna što je smrt, kamo se sa smrću odlazi? I zašto čovjek ne zna šta radi ta jedna okrugla zemlja, dakle, koja je jedina nastanjena i traži u svemiru bar komadić vode, ako ičega, da u slučaju da nestane na svijetu vode, da bar tamo odemo, na njihove bunareve u svemir, kažu tako znanstvenici. Tražimo negdje života, da li ga ima? Ništa mi ne znamo. Gdje smo mi ovdje na zemlji? Kao na nekakoj barci, kao na nekakoj kugli u kojoj se vrti 7 milijardi ljudi, a da ne znamo odakle si došao? A kamo ti ideš? A zašto si došao na svijet? A zašto si rođen baš u Hrvatskoj? A što radiš ovdje sad večeras u kinoteci? Što će biti sutra s tobom? A prek sutra? Jesi li ti sretan? Mučno je biti čovjek, prijatelj. Nemaš sudbinu u svojim rukama. Ko te je poslao u svijet? Majka i otac, smiješno, pita i pa će reći, nemoj gluposti pričati. A gdje si bio prije 100 godina? A kamo ćeš poslije 100 godina? Gdje ćeš tada biti? Kamo ćeš otići poslije 100 godina, reci ti meni. Poslije 100 godina tebe nema. I reci mi, a što si radio sve svoje godine ovdje na zemlji? Ušao si sa plaćem iz majčine utrobe, izaći ćeš sa plaćem ljudi oko tebe što si umro. Što si radio ovdje? Ništa. Gdje si bio? Nigdje. Kamo odlaziš? Nikamo. Čiji si ti? Ko si ti čovjek? A ti znaš da imaš samo sebe i ti si svjestan toga. Samo sebe i samo jedno čovjek želi spasiti život. I kad ideš ulicom pa ti samo neki auto se malo približi kod da će te udarati. Kako se trzneš. I paziš, joj, jedino život spasiti. I čovjek ne misli mozgom nego amigdalom, tako brzo prolaze, kao fleš upravo, kao svjetlo prolaze te misli brže da se spasiš. Samo jedno želiš spasiti, život. Jer život to si ti. I ako nemaš života, nemaš sebe. Ali tko ti dao život? Da se ti reinkarnirao? Ma nemoj, bio se tibetski car, jel? Kineska carica. I sjećaš se čak toga. Smiješno. Sreća pa se i reinkarnacija riješila jer su prošle godine upravo znanstvenici na Planckovom institutu u Berlinu otkrili da zapravo svaki čovjek nosi sve informacije ljudske povijesti u sebi. Na tome kad neki kažu déjà vu, znači dogodi se neka nesreća pa imaš tako reći da sve u tebi nestane, da ono repute čini se kao da si nekad negdje već bio. Tako to ljudi kažu déjà vu, iz toga onda prave da postoji reinkarnacija, da se čovjek poput smrti rađa najprije u kravi, pa u svinji, pa ne znam, u muhi, pa onda u nekom čovjeku koji je dobar, pa sve bolji, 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 onda mora bilijune godina, tako znam, samsaru, neprestano se ponovno rađa da dođe konačno u nekakva nebesa. Tko si ti zapravo? I čija je zemlja? Ti si našao sve bilje i životinje. Ti si našao ovu kišu. I ti ništa ne možeš napraviti protiv nje. Ni Rusi koji su htjeli uvijek praviti oblake. Ne, ne mogu. Ni rastjerati, a kamo i praviti. Ni Amerikanci. Čija je ova zemlja? Čije su zvijezde? A reci mi, a čije je tvoje srce i tvoja glava? Jesi ti negdje kupio svoju glavu? Jesi kupio negdje svoje ruke? Jesi negdje kupio svoje srce? Tko je tebe načinio? Znanstvenici se trude da prouče, da istražuju izdana uda, noć za noć, godinu za godinu. I nikako ne mogu, kaže naš doktor Vladimir Par, došli smo do zida, više dalje ne znam. I nikad nećemo znati, kaže on. Zašto? Zato što nemamo mogućnosti, nemamo sredstava, ne novčanih, nego nemamo opće znanstvenih sredstava da bismo mogli dalje proučavati. Mi smo proučavali samo materiju, a mozak nije materija, nego duh. Duša je duh, misao je duh, sloboda je duh, svijest je duh.
Dakle, hagioterapija s jedne strane će viknuti cijelom svijetu, pazite ljudi, krenimo na pravi put. Zašto nam se događaju ovakve stvari, i ratovi, i bolesti, i smrti, i rak, i nesreće, i tako dalje, i mržnja, i da moraš ići u Evropsku uniju, ne znaš zašto. Zašto nam se sve to događa? Želim reći samo ovo, zlo u svijetu dolazi samo od toga što ne poznamo da je čovjek duh. Što je to duh? Znanstvenici o tome da je duh sloboda. Što to znači? Tjelesno, dakle, i psihički ti možeš biti sad samo tu i sada. Sad i tu, dakle. To je prostorno i vremenski si ograničen. Ti ne možeš sada biti u sutrašnjem danu. Ja bih volio kad bi rekao od vas hoću u sutrašnji dan. I rekao, profesor, evo mene u sutra. Možeš li? Ja mogu. Ali ne psihofizički, nego duhom. I to ne maštom, pazite, jedno je mašta. Ne, duhom. Ja sam sada u sutrašnjem danu. A ja sam već u nebu, ne znam gdje ste vi. Već sam u Južnoj Americi, već sam sada u Australiji. Nema gdje me nema. Zašto? Jer duh je sloboda od prostora i vremena. To je bit duha, kažu znanstvenici. Pritom ja sam svugdje. Istovremeno uvijek, ne mogu negdje ne biti. I drugo, duh je cjelina, cjelovitost. Duh ne možeš dijeliti. Sad će biti ovo sad. Ne, ti si stalno sve. Ja sam sada u trenutku moga začeća. Sad sam u trenutku moga rođenja. Sad sam u trenutku moje pučke škole. Sve ja to obuzmam, sve ja to u sebi nosim. To sam ja. Ja sam već ono što će sutra biti i preksutra biti. To je duh. Duh je se obuhvata. Kao stvoritelj svijeta. I to je jedna nova revolucija zapravo i to ono što hagioterapija mora vikruti svima. Ljudi, ako ne otkrijemo duha, upropastit ćemo se. Pogotovo sada kad nam je zagađena čitava zemlja i kad nam prijete da bi trebalo smanjiti čovječanstvo na 500 milijuna ljudi, da je 7 milijardi previše. Onda izmišljaju kako će nas skratiti. Svi su mi osuđenici na smrt. Ne samo po prirodi, nego i po političarima. Oni misle da će oni ostati, a mi otići. Dakle, i ne slutimo zapravo koliki su to problemi veliki. Jer ako se mi sve više umnažamo na zemlji, onda ne možemo imati dovoljno hrane, kaže stručnjaci. Mi moramo onda kemiju upotrebiti. Ako upotrebimo kemiju, mi smo zatrovali zemlju. Da zatrujemo zemlju, da više ne može ona rasti. Da smo zatrovali sebe i više nas nema. I kažu, šta je pametnije? Što prije smanjiti čovečanstvo na 500 milijuna tako da se zemlja odmori i ne pusti da ovako sami se gubiju. Vidite, to su zapravo kriminalne misli. Ali to već pišu, imate knjižureno o tome napisani. I zna se da među ima bio i Gorbačev i svi veliki tobože umovi čovečanstva, odnosno bogataši velike kad su to odlučivali, da treba nešto u tom smislu napraviti. I ne slušajte koliko je zapravo i gripa, ptičja je i kravlje ludilo i sve drugo, koliko je to zapravo ono što nam već prijeti. Ptičja i svinjska, a o ljudskoj više i ne govore. Drugim riječima, bez duha i poznavanja duha, mi ćemo zaista sebe uništiti. I to razumno uništiti, znate, logički uništiti, jer nemamo drugog rješenja. Nije istina. Upravo to hagioterapija će vikriti cijelo svijetu. Ima rješenje. Jer duh nema granica. I kada počnemo duhovno razmišljati, kada počnemo dakle, na stranicama duha i uma i intelekta zapravo promatrati svijet i proučavati, odlučimo da su rješenja tu beskrajna. Jer materija je ograničena. I ako misliš da je materija rješenje za čovjeka, i ako misliš da samo čovjek mora imati jesti, piti, obući se i gdje će stanovati, onda imamo i to već dovoljno, ali to nije čovjek. Kad mi kažu stručnjaci, naši u Zagrebu recimo, na fizici proučavaju, na matematičko PMF-u proučavaju, baš pitanje deterministički kaos. Što je to deterministički kaos? Uvijek su bili sigurni da je zapravo svaki prirodni zakon željezni da se on ne može mijenjati. I nama su na fizičari uvijek pregovarali da mi to se pravimo glupo. Fizus nije mogao praviti čudesa. Ne možemo mijenjati prirodne zakone. Oni su čvrsti i tako dalje. Sad jedan puta fizičari su poklekli. Oni sami su otkrili deterministički kaos. A kaos znači da uopće nema čvrstog zakona. Kao svaki čas, da nešto sasvim drugo kaže izgled. I zbog tog kaosa ne možeš više definirati šta je prirodni zakon, šta je sila teže, šta je ovo, šta je ono. Ne. Više nema fizičke i fizičke sigurnosti. Postoji samo jedna sigurnost duha. Slobode. Dakle, to je ono prvo što hagioterapija svijetu mora cijelom viknuti, da je znanost vrhunski postala sposobna da konačno otkrije čovjeka. I ako me pitate, a gdje je taj duh u čovjeku, onda pitate, a gdje nije? Vrh tvoje noge je čovjek, jel da je? To tvoja. Tvoja noga je. I vrh tvoje kose je isto. I to si ti. Kako? Kaže doktor Beck, bečki jedan stručnjak. Svaka stanica našeg tijela ima u sebi duhovnu dimenziju.
svaka spoznaje i odlučuje, to je strašno. A ima milijun milijardi stanica u čovjeku. I svaka stanica spoznaje vanjskim oklopima kao antenu koja prima sve moguće informacije u sebe. I ona ujedno odlučuje, stanica odlučuje. I kaže, ako ti razbijaš stanice, ako ubijaš sebe, ako si nemoralan, ako negativno misliš, govoriš i tako dalje, to će se ovdje kao se stanice razbijaju i uništavaju. Može se mjeriti, to je ono, zato je ova pitanje, naime, duhovne dimenzije danas totalno znanstveno, znanstvenije od fizike i kemije svega drugog, jer se sve može mjeriti. Mjere se rezultati, mjere se zapravo plodovi onoga što zapravo duh radi. I potom vidimo šta je zapravo duhovna dimenzija. Kad ti počneš vjerovati da će biti dobro, probajte samo, ali to morate probati. To nije vjerovat pa staviš ad acta. Ne. Ono gdje smo mi zapravo zakržljali, gdje smo se stvorili u životinje, tamo gdje smo pali duboko, to je upravo to što mi uopće ne znamo šta je duh. I što ne znamo se koristiti, neizmjerno koristiti zapravo sposobnostima duha. Zamisli ako o duhu zavisi u tebi 70% bolesti. Znači 70% fizičke bolesti možeš izliječiti. Od 170 izliječiš samo što liječiš duhovnu dimenziju, što živiš po duhu. Što vjeruješ u dobro. Što tražiš istinu. Što si čovjekoljubiv. Spaš. 70% bolesti. A da ne kažem da toliko ima bolesti, a to je drugo što mora hagioterapija viknuti. Najteže bolesti, to su duhovne bolesti. Kad čovjek dobije rak, kada je nekoj nesreći, onda se neće ubiti. To ga ne tjera na ubost, nego traži da se izliječi. Ali kad čovjek nema smisla, kada osjeti da on nije za ništa vrijedan na zemlji, da on ne zna zašto bi živio, on se ubija. On uzima sebi život. On se želi uništiti do kraja. To je najteža bolest. A iza toga dolaze depresije, a onda teške krivnje, osjećaj krivnje. A onda da ne kažemo razne teške agresivnosti i niz, dakle, tih bolesti, onda osobito različite takozvane egzistencijalne bolesti. Tko sam, odakle sam, tko upravlja sa mnom, zašto ja moram živjeti, tko je meni dao moju glavu, zašto ja moram biti muško, a tako lijepo biti žensko. Zašto ja moram imati sada 37 godina, ako se okrenu, a vi lijepo 73, jel, kad se okrenu. Zašto ja moram biti Hrvat, a zašto nisam Kinez? Pa hvala Bogu što nisam. Lijepo je biti Hrvati, to je najljepše na svijetu. Dakle, bezbrojna pitanja koja su egzistencijalna. Onda što će od mene biti? Zašto ja moram trpjeti? A zašto ja moram umrijeti? Ja nisam nikad želio doći na svijet. Tko je mene bacio u ovaj život? Mene to uvijek mučilo od djetinjstva, to pitanje. Tko ima pravo mene ubaciti u život? Ja nikad nisam želio živjeti. Ja sam uživao dok me nije bilo na zemlji. Joj, prije 100 godina. Nikad mi ništa ni falilo, nisam bio ni bolestan, niti ne znam kakav, utrujen, kako kažu Dalmatinci, dakle, ništa, uživao. Što mi to moram patiti? Zašto? Onda se napadao svoju majku, zašto si mene rodila? Pa to mi stave štate, nisam to ja htjela. Rekao, znači, to još bolje, nisi me ni htjela, zar te ni sram, mamu. Pa kako ću te htjeti, kaže, ja sam samo neko dijete će se roditi, ja sam htjela dijete, kaže, došao si ti. Šta ću ja sad? Niti ona zna zašto sam došao na svijet. Pitam tatu, a ti tata? A kako ću ja ako mama ne zna? Pitam stručnjake, učitelje, svećenike, niko ništa ne zna. Ja rekao, svi ste neznalice. Pitam 7 milijardi ljudi, zna li iko odakle smo mi sišli na ovu zemlju? Zašto sam se ja morao roditi na zemlji? Ma niko me nije pitao. Pa tko ima pravo bez moga pitanja mene ubaciti u bol i patnju? Odakle nekome pravo? Vidite, to su tako zvana egzistencijalna pitanja. Naima su se jako mučili. Heidegger, njemački jedan veliki filozof, egzistencijalist. A onda osobito francuski. Sartre, Camus. To je beskrajna, užasna njihova djela. I Sartre i Camus. Gdje Sartre i Camus znao reći, kaže, ubiti čovjeka to je najveće dobročinstvo. Kaže, jer čovjek ima velike čežnje da ih ostvari, a život je kratak i ne može ništa stvariti. Čovjekov život je besmisao, kaže Sartre. Camus u svome dijelu, La muš, muha, jel, kaže, pritisni i ubi čovjeka kad to ćeš napraviti dobro. Čovjek nema smisla. Čovjek je, kaže, kao muha u boci, ne može van, unutra nema smisla, lupa na stjenke, ne vidi kuda, šta, kako. A zaista smo tako. Recite mi, što je to svemir? Što to nas okružuje?
kažu astronomi, malo je potrebno pa da samo nešto pokvari i da tresnu svi ti naši, sve naše, dakle, i male i velike nebeska tijelesa i da razore u zemlju. Malo je potrebno. Tko to drži da to se ne dogodi? I tko je to imao potrebu da mene satka u utrobi moje majke? Znate kako je to, kako se je komplicirano, a tek vi. Kako je naše tijelo komplicirano, ali kako je naša misao komplicirana. Kako je duša, kako je... Tko je to imao volju stvarati moj mozak? I kad me ljudi kažu priroda, ono traži, dajte mi tu prirodu da ju upitam za zdravlje. Kako mi smjela stvarati? Kakva priroda? Čovječe Bože, glupost. Gdje je? Šta je? Priroda stvara. Jedno je najgore kad kažu, pa to zakoni stvaraju. Dobro, a ko je zakone stvorio? Smiješno. Zakon prije nego je bio, on je sebe začeo stvoriti. To kao kad ja kažem, Bože, a šta ti mene nisi pitao, ću ja živjeti? On kaže, pa nije te bilo, kako ću te pitati? Kako će zakon stvarati sa sebe, zakon, kad ga prije nema? Ali ljudi idu do besmisla, znate, osobito materialisti. Samo da opravdaju to, da ne žele reći da postoji Bog. Zašto? Onda oni pobožni ljudi kaže, aha, i vi vjerujete, jel? Da se prave pobožni ljudi važni. A pobožni ljudi su obično najdalje od Boga. A to isti koji misle o njemu, traže ga i piše, oni su još najbliže. Vjernici ne trebaju Boga, oni njega to Bože imaju. A Boga se ne može imati, samo tražiti. Njega se može samo sleža vidjeti. On je uvijek ispred tebe, uvijek te vodi naprijed. I onaj koji kaže da zna za Boga, da ga vidi, taj nije vjernik. Nažalost. To su dva ekstrema koji nijedan ne rješava te probleme. Ni materialisti koji kaže nema Boga, ni vjernici koji kaže ima ga. Pa kako znaš da ga ima? Ja se cijeli život mučim da ga pronađem, nigdje ga. A opet je stalno tu. Nas dvojica se zagrlimo pa plačemo. Obojica, on plače što ja plačem što ga ne mogu ovako na ljudski, odnosno što ga mogu na materijalni način uhvatiti. Ali kad idete dublje u duha i duhovnu dimenziju, ako to mi to jasno, evo ga, tu je. Pogotovo Isus iz Nazareta koji je postao čovjekom pa uskrsnuo. On je tako bliz, tako neposredan, on milina je biti. I to mi jedino daje smisao, samo zbog toga ovdje imam još snage govoriti vam, jer postoji Bog. Samo zato se isplati biti čovjek, kaže Dietrich Bonhoeffer, koji je poginuo u koncentracionom logoru u Flossenbürgu u Njemačkoj. Samo se zato isplati biti čovjek, jer na ovoj zemlji živio Isus iz Nazareta. Da on je živio, sve što ljudi misle, rade, govore, sve što pišu i stvaraju, ne bi imalo smisla. Samo zato što on tu živio, ja znam da ću ja preživjeti sve smrti. Ja znam da smrt nije kraj, nego prolaz. Uš, to mi je to lijepo. Zadnji put sam pričao kako je to moj tata doživljavao. Ali svi ljudi klinički umrli. Smrt ne boli, prijatelji. Svi se vi bojite smrti. Smrt je nešto najljepše. Bojite se života, to je najgore. Treba izdržati život. A smrt je prelaz dalje. Kao što si prešao iz majčine utrobe fino. Je li te boljelo? Je li da se ne sjećaš? Lijepo si prešao ovaj život i tu se razvijaš. A da kad pređeš u onaj, rećeš kako su ovi ljudi na zemlji jadni kad ne znaju da treba ovamo pređe da ovdje najljepša. Mi sa svi bojima smrti. Joj, umro je, kaže. Mi sad kažemo, joj, ja sam morao ostati još. On je izišao iz ovog zatvora. A ti si još tu.